Zašto je Gojko Šušak bio tako moćan? I zašto je Gojko Šušak bio tako moćan? I predsjednika je očito jako cijenio. Ja u to samo mogu sumnjati. Pa recite nam svoj Ja zato nemam nikakvih posebnih dokaza, a obzirom da se dokazi moraju dokazivati, odnosno da se činjenice moraju dokazivati i ono što si rekao moraš dokazati. Ja zato nemam dokaze. Zašto? Zato zašto je Gojko kao ministar obrane bio najbolji ministar predsjedniku Tuđmanu. Mogao sam ja, i to sam iznio, neka zastranjivanja kod Gojka koja sam zapazio predsjedniku. Koja su to? Sukob u Bosni i Hercegovini, favoriziranje Bobana i one grupacije koja je vodila politiku, ratnu politiku u Bosni i Hercegovini. Ja sam tog, a iza toga sam smatrao da stoji Šušak, što je bila činjenica. Jer je komunikacija Bobana i vodstva iz Bosne i Hercegovine, zapravo Herceg Bosne, bilo vezano na Šuška. Dobro. Na jednoj sjednici VONS-a Gojko je postavio pitanje politika prema Bosni i Hercegovini vodi se na nekoliko kolosijeka. Predsjednik Tuđman je tada rekao, od sada si Gojko je odgovoran za politiku prema Bosni i Hercegovini. Dobro. Očito je dakle da je Gojko Šušak imao neke posebne odnose sa predsjednikom Tuđmanom kad je dobivao tako važne zadatke koji su bili na neki način dosta, kako bih rekao, problematični, ako mogu tako reći. Kažite mi, u to vrijeme je bilo za vrijeme rata dosta ubojstava koja još nisu razjašnjena. Paradžik, Miro Barišić, Blaž Kraljević. Što se dogodilo tu? Što se je dogodilo? To je na toj liniji. Na kojoj? Na liniji to pitanja odnosa prema Bosni. Kraljevića. Kraljević je surađivao sa Bobanom u jednom periodu. Poslije toga je se opredijelio i surađivao sa muslimanima, odnosno sa Izetbegovićem. I ta kopča Kraljevića, da je bio, što je predsjednik Tuđman rekao, on je pod fesom Izetbegovića. I ko je naložio ta ubojstva? Radio je za interese druge države. Ovi struktura koje su bile protiv politike predsjednika Tuđmana. A ko je naložio ta ubojstva Barišića, Paradžika? Kako bi ja to vama sad mogao reći? Kad smo razgovarali bez kamera, rekli ste mi. Sutra reći, otkuda ti to znaš? Pa, vi vjerojatno sve znadete. Mnoge stvari se znaju, jel? Znaju se prilike ko je sasjekao, koje su ljudi sasjekli Kraljevića, jel? I ko je iza toga stajao. Obzirom da je Kraljević došao u sukob sa svojom politikom razbijanja politike predsjednika Tuđmana na prostoru Bosne i Hercegovine, normalno da je onda doživio to što je doživio. Kako je Franjo Tuđman reagirao na ta ubojstva? Ja nisam mogao, predsjednik Tuđman, tu zadaću razbijanja tih snaga, desni. Oni su polazili sa desnih opcija. Dobro. NDH, Pavelića i ostalo. To je bila njihova teza. Dobro. Predsjednik Tuđman je izbjegao to da ja kao šef obavještajne službe na izvjestan način u represivnom aparatu, da ja to obavljam. Kome je to povjerio onda? To je povjerio ipak Šušku, odgovornom čovjeku za stanje u Bosni i Hercegovini. Znači želite reći da je Šušak nalogodavac tih likvidacija? Od toga ja izvlačim zaključak da ova teza koju je predsjednik Tuđman rekao, ne samo meni, Gojko je ipak moj najbolji ministar. Jer je Gojko izvršavao. Naime, predsjednika Tuđmana su u jednom periodu optuživali da provodi Gojkovu politiku u Bosni i Hercegovini.
A predsjednik Tuđman, onda kad je to došlo u šire razmjere, rekao je ne. Gojko provodi moju politiku u Bosni i Hercegovini.